Advent, vreme na izčakuvanje. Ulomak iz Evanđelja koje smo čuli stavlja ispred nas Ivana Krstitelja, koji se nalazi već u tamnici, u zatvoru, zato što je Herodu rekao istinu i zbog toga trpi posljedice i, kao što smo čuli, na neki način proživljava jednu krizu. Ivan Krstitelj cijeli je život navještao Isusa Krista. Evo, već od samog rođenja, još u utrobi svoje majke, kaže Božja riječ da je poskočio od radosti i kasnije u pustini navještao je dolazak Isusa Krista, dolazak Mesije. I kad je on došao, pokazao je na njega, rekao je: evo jaganca Božjeg, to je onaj koji oduzima grijeh svijeta. I Isus dao se krstiti od Ivana. I možemo reći cijelo poslanje Ivana Krstitelja usmjereno je, evo, da pripremi put Gospodinu. Kako to da sada na kraju svoga života on kao da sumnja u njega, kao da stavlja pod upitnik cijeli svoj život, cijelo svoje poslanje, kao da razmišlja: je li to bilo sve istinito što sam ja činio? Ili sam pak sve što sam činio, evo, pogriješio? I šalje svoje učenike koji pita Isusa Krista: jesi li ti onaj koji ima doći ili drugoga da čekamo? Evo, jesi li ti stvarno Mesija ili nisi? Braćo i sestre, svaki od nas proživljava trenutke krize, proživljava trenutke tamnice, jer to je otajstvo čovjeka, da živi svoj život i da ponekada isto ulazi u tamu, da ponekada ne vidi. Evo, majka Tereza godinama je bila u tami, godinama nije vidjela prisutnost Isusa Krista, ali to ne znači da ga je odbacila. Evo, ni Ivan Krstitelj nije odbacio Isusa Krista, nego on se duboko u sebi pitao, duboko u sebi je tražio taj odgovor. Kao svaki čovjek, evo, koji mi na neki način još hodamo na ovome svijetu u vjeri. Evo, još nemamo ovo potpuno gledanje Boga, nemamo ovu potpunu sigurnost. I zato dolaze ovi trenuci kada, evo, svaki od nas se pita: je li Gospodin onaj koji ima doći, jer Gospodin stvarno Mesija, je li on stvarno moj spasitelj? Evo, i u ovim trenucima je jako važno razgovarati sa Gospodinom. Je jako važno, evo, ne zatvoriti se u sebe, ne očajavati, ne gubiti nadu. Kao što je učinio Ivan Krstitelj, postao je glasnike da pita Isusa Krista. Isus Krist ne kaže ovim učenicima: malo vjerni, koliko sam vremena bio s vama, zar niste razumjeli? Kako to da sada me pitate ovakva pitanja? Ne, Isus Krist, evo, se ne ljuti na ove učenike, se ne ljuti na Ivana Krstitelja, nego kaže nešto jako jednostavno. Kaže ovako: pođite i javite Ivanu što ste vidjeli i čuli. Slijepi progledaju, hromi hode, gubavi se čiste, gluhi čuju, mrtvi ustaju, siromasima se navješćuje evanđelje. Evo, to je zapravo Ivan Krstitelj
treba gledati ove znakove. Znakove da Isus Krist stvarno Bog, da On oživljava mrtve. Treba se sjetiti svih onih izliječenja, treba se sjetiti svih onih obraćanja koji je vidio na rijeci Jordanu. Treba se prisjetiti što sve je Bog učinio u njegovom životu. Jer u trenucima krize ono što čini đavao svakome od nas, i meni i tebi, je da nam stavi tamu na oči. Da nam stavi tamu da ne vidimo ništa što se dogodilo, da zaboravimo sve. I zato Isus Krist želi rasvijetliti ovu tamu. Kaže, sjeti se odakle sam te izveo, sjeti se što sam učinio, sjeti se da si bio mrtav kao izgubljeni sin. Kaže, za kojeg kaže njegov otac, ovaj je bio mrtav, a sada živi. Evo tako i ja i ti, bili smo mrtvi, duhovno mrtvi, puno puta. I Gospodin nas je oživio, izliječio je našu slepoću, našu hromost. Sjeti se svega toga. Evo i važno je, ne se sablazniti. Ne se sablazniti i misliti da Gospodin nije dobar, ako dozvoli malo tame, ako dozvoli jednu krizu. Ne, ovo je sve dobro. Ovo je bila zadnja kušnja, zadnji udarac đavla prije mučeničke smrti Ivana Krstitelja. I on je prošao ovu kušnju, on je izašao iz ove krize još jače. I svi znamo da je položio život za Gospodina. Evo, draga braća i sestre, neka sve krize koje prolazimo, sve sumnje, evo ponekada trenuci slabosti, ne budu osuda za nas, nego neka budu pomoć. U tim trenucima pitamo Isusa Krista, je li On taj? Što je On učinio u našem životu? I prisjetimo se njegove ljubavi i njegove nježnosti. I izaći ćemo iz ove krize još jači sa Gospodinom. Amen. Kumbaya, kumbaya, visole te ptice male, našem domu zapjevale, srca gore, evo zore, srca gore, evo zore. Kore one lijene ljude, dozivlju ih osta bude, srca gore, evo zore, srca gore, evo zore. Grijehe svoje omračimo, dušu lijepo očistimo, srca gore, evo zore, srca gore, evo zore. Kraj nek bude svako zločin, sin će Božji k nama doći, srca gore, evo zore, srca gore, evo zore. Waiting in silence, waiting in hope. We are your people, we long for your Lord. God ever with us, Emmanuel. Come, Lord Jesus, Maranatha.
Waiting in silence, waiting in hope. We are your people, we long for your life. O Key of David, open our hearts. Give us new vision, Lord Maranatha. Waiting in silence, waiting in hope. We are your people, our voices for you. Flower of Jesse, bloom in our midst. Make us your garden, Lord Maranatha. Make us your garden, Lord Maranatha. Čitamo razmatranje Andreje Švarc iz knjige Blagotvorna riječ za svaki dan. Drugo svjetlo. Dogodilo se to prošle godine za jednog vikenda u Došašću. U jednoj obrazovnoj ustanovi vodila sam trodnevne duhovne vježbe za studente i studentice teologije. Za vrijeme rada u malim skupinama lunjala sam malo zgradom u kojom smo se nalazili. Iz jedne predavaonice iznenada je do mene doprla pjesma Već se bliži vrijeme blago, kad će izić sunce drago. Znala sam da je osim naših duhovnih vježbi tog dana bilo organizirano i adventsko slavlje za slijepe i slabovidne osobe. Zaustavih se sva znatiželjna. Jesu li slijepi pjevali tu pjesmu? Nakon prve kitice nastala je tišina. Potom je neka žena glasno pročitala tekst druge kitice. I opet su nastavili pjevati. Već se bliži vrijeme blago, kad će izić sunce drago. Netko otvori vrata i napusti prostoriju u kojoj su slijepi slavili, te primjetih zapaljene svijeće na klupama. S mjesta sam počela razmišljati. Ti ljudi sjede doslovice u tmini, bez nade da će ikada vidjeti sunce. A ipak pjevaju suncu i raduju se njegovu dolasku, raduju se suncu djetetu koji će ozariti njihovu tminu. Što taj tekst, što ta pjesma znači tim ljudima? Na koje sunce oni misle? Kako izgleda svjetlo onome koji ne vidi? Možda isto onako kao što su izgledale upaljene svijeće ispred slijepih osoba. One nisu vidjele svjetlo, ali su znale da svijeće gore, da gore za njih. I ukoliko se obazrivo približavaju tom svjetlu, zacijelu će osjetiti njegovu toplinu. Možda će do njihovih ušiju doprijeti tiho pucketanje lelujava plamena. Ne moramo svjetlo vidjeti, ali moramo imati čvrstu vjeru da to svjetlo postoji. Od tih slijepih osoba naučila sam novi oblik vjerovanja. Sunce koje svijetli u tmini, sunce koje svijetli, iako ga ne mogu vidjeti, još uvijek ne mogu. Advent. Vrijeme na iščekivanje.